Čovjek kaže imam četvero djeci, ale nisam zaklao za nich akiku. Želim sada da to uradim, da li postoji neki redoslijed, da li treba onako kako su se djeca rađala po starini ili postoji neko pravilo kako sada da zakoljem akiku. Jer mi smo kazali da je suneti lijepo, pohvalno kada se rodi djete, sedmi dan da se zakulja kika ako ne može 14. ako ne može 21. nakon toga kada je ni mogućnost. Ovaj naš brat ima četvero djece i nijednom od njih nije klao akiku, sada želi da to uradi. Ne može odjednom se četiri, već će klati jednu po jednu, pa kako? Kažu islamski učenjaci da ne postoji pravilo, znači ako hoće da krene od najstarijeg do najmlađeg ili bilo kojim redoslijedom, generalno to pitanje, islam i izvori islama nije precizirao, tako da insanu ostaje slobodna volja, tako da možda, možda kao prijedlog da se kreni od starijeg ka mlađeg i da se to, ako Bog da, tim redoslijedom i uradi.